Europski parlament usvojio kontroverznu direktivu o autorskim pravima, a HDZ je potpuno raskrinkan u Saboru nakon rekordno duge rasprave. Ja sam Ate Mić, a vi gledate Reakciju. Europski parlament ovaj tjedan usvojio kontroverznu direktivu o autorskim pravima na jedinstvenom digitalnom tržištu. S jedne strane stajale su velike izdavačke, kinematografske i diskografske kuće koje u ovom zakonodavnom postupku vjerno zastupala Europska komisija. Komisija je uvijek uz sirotinju. A ovi siročići žele sačuvati svoje multimilijarderske oligopole koje je digitalna transformacija svijeta ozbiljno ugrozila. Pa su tako predlagali takozvani porez na linkove i filtere na društvenim mrežama koji bi brisali sve što potencijalno krši autorska prava. A usput bi pobrisali i pravo na slobodu govora. S druge strane, tehnološkim divovima poput Googlea i Facebooka odgovara apsolutni izostanak regulacije jer tuđi sadržaj nude preko vlastitih platformi, a da zato ne plaćaju nikakvu naknadu. I tata bi sine. Veliki multimedijski biznis i tehnološki divovi žive u simbiozi. Ovi prvi teže bi dolazili do potrošača bez ovih drugih, a ovi drugi ne bi imali toliko primamljivog i zanimljivog sadržaja bez ovih prvih. Pa gdje onda puca ljubav? Oko novca, naravno. Kažu da nema besplatnog ručka, uvijek ga netko mora platiti, ali za jednu stranu on doista može biti besplatan ako ga ona druga plati. I borba je mogla početi. Sporni članci 11 i 13 dorađivani su nekoliko puta, posljednji put u postupku trijaloga između parlamenta, vijeća i komisije. Pritisak javnosti i ustrajnost dobrog dijela zastupnika u Europskom parlamentu urodio je plodom. Članak 11 je nakon preinake ispao sasvim prihvatljiv. Dozvolio je prenošenje kratkih pasusa autorskog teksta i poveznica, odnosno linkova, bez naknade. Tko misli preuzeti cijeli sadržaj mora ga i platiti, što je u redu. Autorsko pravo prema usvojenom tekstu vrijedi 2 umjesto prvotno predloženih 20 godina, što je također pozitivan pomak. Ali članak 13 i dalje ostaje problematičan. Prema tom članku, tehnološki su giganti odgovorni zato što njihovi korisnici krše autorska prava, osim ako dokažu suprotno, na primjer, da su pokušali otkupiti prava, ali nisu uspjeli. Ovakva odredba zapravo miče odgovornost sa stvarnih prijestupnika, što će ih samo ohrabrivati da nastave s protuzakonitom praksom. Oni krše zakon, a drugi plaća kazne. Ali nisu ni tehnološki divovi vesla sisali, niti su svoj novac ubrali na čarobnom drvetu, pa će se zaštititi. Kako? Tako što će svako potencijalno kršenje autorskih prava zbog kojega bi mogli odgovarati automatski sankcionirati. A budući da nijedan algoritam nije savršen, možemo očekivati kršenje slobode govora na internetu. Jasno je da multimedijska industrija ne želi gubiti vrijeme i resurse na pojedinačne tužbe prema stvarnim kršiteljima autorskog prava, odnosno pojedinačnim korisnicima koji pokušavaju zaraditi na tuđem autorskom djelu. Takvih ljudi ima jako puno i velika je većina praznih džepova. Pa je zgodnije naplatiti se od tehnoloških divova. Ali postavlja se pitanje je li Facebook onda odgovoran i za prijetnje koje pojedini ljudi preko njega dobivaju i može li se tužiti Viber ili WhatsApp zbog toga što netko nekoga preko njih ucjenjuje. Na kraju krajeva, može li proizvođač kuhinjskih noževa biti kriv zato što se njegov nož iskoristilo za počinjenje ubojstva? Jasno je da članak 13 direktive o autorskim pravima uvodi opasan pravni presedan, a uvodi i neke iznimke pa se tako autorsko djelo može slobodno koristiti za kritiku, analizu ili parodiju. Tako se kao sprječava kršenje slobode govora. Praktično neprimjenjivo zato što algoritmi nisu dovoljno sofisticirani da bi mogli prepoznati ironiju. Nju koji put ne prepoznaje ni čovjek, pa kako bi robot. Problem s ovom direktivom nije u tome trebali urediti odnose na tržištu, jer je jasno da treba. Problem leži u tome što su se tog posla uhvatili političari starije generacije koji štite stare biznise koje poznaju na štetu onih koje ne razumiju. Pa tako uz ovaj prijedlog mužnje tehnoloških divova imamo još jedan, uvođenje europskog poreza. Autistična europska politika ne razumije da globalne tehnološke kompanije nisu dobrotvorne ustanove, pa bi nove troškove koji bi se mjerili u milijardama eura jednostavno prenijele na korisnike. Korištenje njihovih usluga koje je krajnjem korisniku danas uglavnom besplatno počelo bi se naplaćivati. Je li se itko zapitao kako bi to utjecalo na male europske tvrtke koje zapošljavaju 80% radnika u privatnom sektoru? Je li itko pomislio da bi to tisuće mladih kreativaca onemogućilo u objavljivanju prvih uradaka? Naravno da nije. Obični ljudi koji pune državnu i europsku blagajnu u ovoj su borbi lobista s jedne i druge strane potpuno zanemareni. Oni koji njih trebaju predstavljati uglavnom su nestali. U džepovima jedne od ovih dviju strana. Kad u petak u ponoć vidite sve HDZ-ove zastupnike u sabornici, znate da nešto nije u redu. Većina njih u Sabor zalazi samo u vrijeme ručka okrijepiti se subvencioniranim obrokom, ali ovaj put je bilo drukčije. Kasno u noć svi su se sjatili na Markov trg, a nije bilo večere. A što se događa? Kakva to ugroza prijeti našoj zemlji, zapitali biste se. Nikakva. Jedino što je ugroženo je HDZ-ova izborna računica. Nama je to možda trivijalna stvar, ali HDZ-ovcima je to jedino bitno. Da se nije radilo o glasovanju o financiranju političke aktivnosti, izborne promidžbe i referenduma, spavali bi snom pravednika i čekali sljedeći tjedan za ručati u Saboru. Na naš račun.
No ovaj put su bili prisiljeni doći na posao kad se nisu nadali jer nije bilo vremena za odgađanje. Približavao se krajnji rok kad predsjednica mora raspisati izbore za Europski parlament koji bi se, da zakon nije donesen, odvijali po starim pravilima. Taj je vremenski tjesnac iskoristio Most, čiji su zastupnici podnijeli čak 888 amandmana i više od 30 sati u komadu ih branili u sabornici. U razvijenim demokracijama popularna metoda, takozvani filibustering, poslužila je Mostovcima da dovedu HDZ u nezgodnu poziciju. Naime, bez promjene pravila, HDZ bi mogao potrošiti maksimalno 1,5 milijuna kuna za kampanju, što bi utakmicu učinilo puno ravnopravnijom. Ovako će moći potrošiti 4 milijuna kuna. Ovih dodatnih 2,5 milijuna HDZ će prema premijerovim riječima utrošiti za približavanje europskih tema građanima. Kako plemenito! Ne trebamo dakle očekivati ulickane TV spotove koji sugeriraju da zaokružimo baš njih ili plakate s kojih će nam se smiješiti pozivajući da glasujemo za HDZ. Takvo što ne bi nam približilo europske teme, a ovo će po svemu sudeći biti edukativna kampanja. Stoga očekujemo da HDZ snimi dokumentarac o funkcioniranju institucija Europske unije i organizira predavanja diljem države. A na ta predavanja svi bismo željeli ići. Jer gospodin Andrej je profesor dobar. Svakog se jutra ustane rano pa se uređuje, pere, brije. I dok još kuća miriše na jutarnje pranje, na vrata mu zvoni učenik prvi. Taj učenik možete biti baš vi i zato se javite na trg Svetog Marka 2 ili trg žrtava fašizma 4 i rezervirajte svoje mjesto. Učit ćete o europskim i općenito globalnim temama u školi internacionalnih tema, skraćeno ŠIT Andreja Plenkovića. Je li vam sad drago što ste uložili dodatni novac u HDZ-ovu kampanju? Pitanje je samo zašto nam dosad nisu približili europske teme kad već 6 godina imamo HDZ-ove zastupnike u Europskom parlamentu i 2,5 godine vladu europskog mainstreama. Što ih je spriječavalo da nam približe svoj uspješni rad i vrhunsko pozicioniranje Hrvatske u Europskoj uniji? Šteta što su čekali mjesec dana pred izbore jer smo dosad već mogli puno naučiti i kao informirani građani izaći na izbore. U ovako kratkom vremenu vjerojatno nećemo stići usvojiti sve gradivo i postoji mogućnost da pogriješimo i glasujemo za nekoga ko nije HDZ. Za populiste. Da se takva pogreška više nikad ne ponovi, premijer će iskoristiti još malo našeg novca za vrijeme predsjedanja Hrvatske Vijećem Europske unije. 6-mjesečni tečaj europskih vrijednosti i planetarnog uspjeha bit će dostupan putem svih medijskih kanala, a možda i u paštetama domaće i strane proizvodnje. Ako u Hrvatskoj još uvijek slučajno postoji netko ko pluralizam i stvarnu demokraciju cijeni više od propagande edukacije, neka se javi opozicijskim strankama i zamoli ih da se trgnu. Zahvaljujući Mostovim zastupnicima, novo posezanje za našim novcem ovaj put nije prošlo u tišini, a oporba je dobila jasan signal da se koordiniranim djelovanjem ipak može uzdrmati vladajuće. Neovisno podržavate li aktualnu vlast ili ne, za Hrvatsku je dobro da ju netko kontrolira. Pitanje je ima li osim Mosta itko drugi želju to činiti ili su tu samo zbog jeftinog ručka.